Evo, sve vas pozdravljam. Jako mi je drago biti ovdje u Petrinji i hvala vam odličnom zboru. Super pjevate i stvarate baš onakav ugođaj kakav nam treba na jednom Mladi festu. Ovo je drugi Mladi fest na kojem imam priliku svjedočiti. Bila sam već i u Međugorju i zahvaljujem se Marijinoj legiji i svima vama koji se ovo sve organizirali i biskupiji koja je to tako, biskupu koji je to tako podupro. I dok sam se vozila ovamo, došla sam ovdje sa mojim sinom, sam se prisjetila toga da sam ja ovdje u Petrinji bila, imala priliku biti odmah nakon što je Petrinja oslobođena i ja sam tada radila kao novinarka i producentica i nakon Oluje, kada su nekoliko dana, kada se situacija vojno smirila, su organizirali jedan autobus novinara iz cijelog svijeta, kojeg su onda cijeli dan su nas proveli kroz oslobođena područja, sve do Bihaća smo imali priliku doći. Jedna od prvih mjesta u koje smo došli je bila Petrinja i ja sam tada došla na ovaj trg ovdje i pokušala sam shvatiti gdje je tu prije stajala crkva. Ja, dakle, to je bila, nije ničega bilo, odnosno nije se moglo naslutiti da je ovdje nekad bila katolička crkva. Sravnjeno je bilo sve sa zemljom. I sada mi je, kad god dođem u Petrinju, kad vidim ovu crkvu, si pomislim, evo, kako i mi ljudi u vremenu koje mi imamo, u ovom kratkom vremenu možemo iz ničega stvoriti nešto, ponovno obnoviti, ponovno stvoriti. Osim što je ova crkva sagrađena ovdje u Petrinji, koju mi danas koristimo, ja sam u to vrijeme, nisam bila sama u Petrinji, ja sam tada imala u trbuhu ovog mog sina koji je danas sa mnom, bila sam s njim trudna i to je opet danas, kad sam se vozila, sam o tome razmišljala kako je to nevjerojatno, to čudo života, čudo obnove, darovi koje nam Bog daje da stalno ispočetka zajedno sa njim stvaramo. Razmišljala sam što bi s vama podijelila, ali me je sada Hrvoje, koji me podsjetio da smo se mi upoznali davno na Modravama, kad su moj muž i ja, kad smo imali malu djecu u prvim godinama, pomagali pokretanje tog kampa. Podsjetio me na nešto, na jedan događaj, ovom pričam o ovom visokom dečku koji je bio nasilnik, koji ga je tamo maltretirao na Ultri. Ja sam imala jedan slični događaj i kad god nekog sad priča o visokim istetoviranim muškima, ja se njega sjetim. U Zagrebu, kada je održan prvi hod za život 2016. U to vrijeme je naš treći sin, moj muž i ja imamo 4 sina u dobi od 19 sada do 26 godina. Prije 2 mjeseca sam postala prvi puta baka. Naš najstariji sin je dobio sina. Evo. To je više pljesak za njegovu ženu, ne za moju snahu, nego za mene, ali hvala. Dakle, i naš taj sin treći je tada bio maturant i trebala sam mu kupiti novo odijelo za maturalnu zabavu. Međutim, kako te pripreme za hod za život u Zagrebu su bilo jako puno toga, intenzivno je bilo, ja sam njega cijeli taj tjedan pred maturalnu zabavu mu govorila daj samo da hod prođe. Ići ćemo, samo da prođe hod i u subotu, evo ti ja idem, onda u subotu popodne ćemo ti ja ići, ne znam, kupiti ti to odijelo i šta ti treba. Naravno, njemu je to bilo jako važno za maturalnu zabavu, ja sam razumjela da mu je važno, ali zbiljam, stalno sam to odgađala. Uglavnom, onda je došlo do tog hoda za život prvoga u Zagrebu, koji je bio fenomenalan, na koji je bilo došlo jako, jako puno ljudi, ali istovremeno su nas jako napadali zbog tog hoda. I tu subotu, kada je hod završio, kad sam ja njemu rekla da ću otići s njim popodne kupiti odijelo, ja fakat nisam imala snage ići u tu kupovinu. Ja sam rekla, molim te Šime, daj mi do ponedjeljka. Evo, u ponedjeljak ujutro idemo tebi kupiti odijelo. Međutim, preko tog vikenda su napadi na hod, na mene, nastavili se. I ja sam u ponedjeljak ujutro, kad sam se digla, sam se prekrižila i rekla, Bože dragi, ja moram sad s njim hodat po gradu i tražiti mu odijelo. A svako toliko kad hodam po gradu mi neko nešto će mi dobaciti, ja? I međutim, obećala sam, ok, on je znao u kojoj će otići dućan, mi smo otišli u taj dućan u centru grada, hvala Bogu bio je prazan, nema nikoga, ja si mislim super, evo sad ćemo mi njemu naći odijelo, ne idem dalje šetat, ništa tražiti, to je to, tu kupujemo odijelo. I fakat
Šimon isprobava i najedanput čuje se ono zvonce na vratima, ulazi neki muškarac. Visok, kao ovaj Hrvoje, istetoviran ovako, ruke istetovirane, vrat cijeli ovaj dio, onako mrk, izgleda jako moderno. I on mene onako pogleda jedanput, pogleda me drugi put, ja njega pogledam i si, Bože, samo da mi ovaj ništa ne govori. Evo, molim te, odijelo, idem van, ali zbiljam, nemam snage za rasprave o početku ljudskog života. Samo bi sad kupila odijelo, idem doma. I dok je moj sin to isprobavao, ja sam pristala na odijelo koje je htio. Ništa nisam pregovarala, samo da odem doma. I ovaj dečko, taj muškarac, istetovirani, on kupuje, odabire, vidim prodavačice ga poznaju, razgovaraju i tako. Mi svoje odabrali, ja izlazim iz dućana i on cijelo vrijeme dok je on razgovara, on mene pogledava. I mi smo svoje završili, ja sam mislim, hvala ti Bože, evo, odosmo mi, ništa me nije gnjavio. I ja hoću krenuti iz dućana, on mene veli, oprostite molim vas, jeste vi Željka Markić? Jesam, jesam i sad čekam šta će mi reći, a on meni kaže, pa znate šta, nemojte se ljutiti, evo vidim tu ste sa sinom, htio sam vam reći, znate, ja sam vam na referendumu o braku, vidio sam ovo sve oko Hoda za život, htio sam reći, ja sam na referendumu o braku bio protiv. Ja kažem, dobro, mislim si, nisam iznenađena, dobro, ok, ja sam bio protiv. I kaže, ali znate zanimljivo je što se događalo, ja sam bio protiv, ne toliko da sam ja bio angažiran protiv, koliko mi je išlo sve to na živce, u stvari. Mislio sam oko čega se tu vode rasprave, zašto bi to bilo važno. I međutim, dogodila se jedna situacija da koncert koji su oni koji su protiv organizirali prije referenduma, samog uoči referenduma, mene su pozvali da ja na tom radim, jer se bavim glazbenom produkcijom. Ja sam vam rođen u Americi, moji roditelji su došli iz Hrvatske, ja sam u Americi naučio taj glazbeni cijeli posao, ja ga jako volim, ali ja sam naučio da sam ja plaćen za ono što radim. Dakle, kad radim neki posao, dobijem za to novac. Ili, kad me pitaju da ja to radim besplatno. Međutim, meni su objasnili da ako ja neću raditi taj posao besplatno, taj koncert, tu produkciju, da onda neću dobiti jedan drugi posao koji sam već bio ugovorio sa jednom javnom ustanovom u Hrvatskoj. Dakle, oni su mene de facto natjerali, rekli su mi, ako nećeš ovo raditi besplatno, izgubit ćeš ugovor koji sam ja dobio na temelju mog znanja, truda, pošteno se natječući se drugima. I kaže, ja sam vam onda shvatio da tu nešto nije u redu. Da ako mene ovi ljudi tjeraju, da ja radim ovako za njih, bez da me plate, na ovakav način, pa kakvi su to, i za čega oni uopće stoje u cijeloj ovoj priči sa referendumom? I da vam skratim priču, gospođo Željka, ja sam se malo po malo to proučio, malo nekako o tome razmišljao, onda sam se nekako prisjetio kako me moja baba naučila moliti, anđelu prije spavanja, anđelu čuvaru, onda sam vam ja malo po malo, evo, upoznao jednu prekrasnu Janjevku, onda sam se zaljubio i sad sam došao kupiti odijelo i mi vam se ženimo u crkvi i ja sam vam za brak kao zajednicu žene i muškarca i jako mi je drago da ste organizirali Hod za život. Dakle, i to, ja sam zbiljam Bogu zahvalna što mi ga je poslao taj dan. Jer on je u stvari, evo, nevjerojatna priča koju je on ispričao. Nevjerojatna, svaki put, evo kad ju ispričam, svaki put ispočetka joj se čudim. Ali što nam ona govori? Ona meni govori da su strahovi besmisleni. Da moram znati uvijek, vraćati se na to u čemu je moja sigurnost i gdje je moj temelj. Ja sam se tog čovjeka, kupujući odijelo mom sinu za maturalnu zabavu, cijelo vrijeme sam očekivala da će on napraviti nešto što će meni biti teško. A na kraju se on pokazao kao neko ko me ohrabrio, ko mi je rekao, gle, isplati se zalagati za neke stvari. Evo ja, u mom životu, meni je to pomoglo da se ja promenim, meni je to pomoglo da dođem bliže Bogu. Prema tome, to je jedna stvar, strahovi su
besmislen, jer se strahovima bavimo onim što će biti u budućnosti. A mi se trebamo baviti onim ovdje, gdje sam danas, sad sam ovdje tu. Neću se bojati kako ću vama govoriti, neću se bojati da li ćete me vi krivo razumjeti, neću se bojati da li ću propustiti nešto drugo što se događa sada. Ne, sad sam ovdje, zahvalna Bogu da sam ovdje s vama. I sad trebam biti u ovome što mi je Bog dao danas na moj put ovdje. To je jedna stvar. Jedan prikaz toga je meni ostao jako. Ja sam iz obitelji od 6 djece. Imam 3 brata i 2 sestre. I ja sam najstarija i uvijek sam nekako mami najviše bila pri ruci i pomagala. Istovremeno sam bila svjedokom i maminih trudnoća i poroda i svega. I imala sam nekakav uvijek strah da porod, da će to biti jako teško, nešto što će boliti i tako. Ja sam u jednom, kao djevojčica, imala neku fazu navečer, bi ja pa kao ja želim imati djecu, djeca su divna, ali to boli. Ja? I onda sam ja, hvala Bogu, moj otac je bio jako, i mama i tata su bili jako strpljivi. Ja sam jednom, i on mene pitao, dobro Željka, šta nešto te brine, šta? Ja njemu kažem, znaš šta, brine me to, taj porod jako boli, ja želim imati djecu i baš mi je to, ja se sebe sjećam kod ja bi mislila muku mučila s tim porodom koji će boliti. I on meni kaže, znaš šta Željka, ovako, dok ti narasteš, kad ćeš ti trebati roditi, to ti ništa neće boliti. Ništa. To će ti biti super. Doktori će ti naći neko super rješenje. To ništa ti to neće boliti. Ma to ti je 100% tako. I on je meni fakat prenio u toj dobi sigurnost da će to sve biti ok. I sad je jako zanimljivo. Nažalost, doktori nisu smislili da to baš od ništa ne boli, kao što znadu, evo, i ove mlade mame koje su ovdje. Ali, što se dogodilo? Ja imam od začeća, dakle, imam jednu manu i imam tako napravljenu maternicu da ne mogu normalno roditi. Tako da ja mogu dijete jedino roditi carskim rezom. Ja sam sva naša 4 sina rodila carskim rezom. I sad vi meni recite, ja bi pola života provela brinući o tome jel porod boli. Pa mislim boli, ali ovo je bila potpuno nova dimenzija. Ovo je potpuno drugi kod. Ja sam na kraju uopće nisam mogla roditi normalno, već sam jedino mogla roditi na ovaj način kako jesam. I to mi nekako uvijek mi ta slika dolazi kad razmišljam o tim strahovima. Bojim se ovog, bojim se onog, hoću li uspjeti, hoću li moći izdržati, hoće li me ljudi prihvatiti, kako će reagirati. A na kraju se sve to, ako sam u miru, ukorijenjen u onome u kome je moja sva snaga, sve se to nekako posloži na najbolji mogući način. I to kako mi otkrivamo taj Božji plan u našem životu za nas i ono gdje je crkva i naša vjera izuzetno važna. Nas određuje to u kojoj smo obitelji došli na svijet, naši mama i tata. I svakome od vas ovdje, ako imate žive mamu i tatu, preporučam kad dođete doma da ih danas poljubite, zato što su vas rodili, to je bio prvi korak, a drugi korak je što vas odgajaju u vjeri. A ako ste netko koga mama i tata nisu odgojili u vjeri, opet ih poljubite, jer će onda po vama, zato što su vas rodili, prihvatiti, otkriti dar koji nam Isus donosi. Dakle, jedno što nas određuje naša vjera. I ta vjera je nešto što je za nas povlastica. Katolička vjera, biti odgojen u katoličkoj vjeri, znači da pripadaš grupi ljudi u ovom gradu, u ovoj zemlji, na kugli zemaljskoj, koja ima povlasticu, da kroz učenje te crkve, kroz svećenike, kroz evanđelja, ali i kroz nauk te crkve, imamo okvir koji nam govori kako trebamo živjeti naš život da bi bili sretni, da bi bili zadovoljni ovdje na zemlji i da bi imali vječni život nakon jednog dana, nakon što umremo. I tu povlasticu često je nismo svjesni. U medijima se često napada crkvu i vjernike i onda nekad to smanji tu jasnoću i u meni isto, oko toga koliko smo mi povlašteni. I ja sad to pogotovo vama mladima mogu sa sigurnošću reći. Evo, ja sam baka nedavno postala, ja sam u vašoj dobi bila u Santiago de Composteli na susretu svjetske mladeži gdje je Ivan Pavao II. Govorio i okupio nas gdje smo iz cijelog svijeta došli. I kad vas ovdje vidim, potpuno se mogu identificirati sa svim onim uzbuđenjem života koji je pred vama. Ali isto tako mogu iz mog kuta sada, posvjedočiti da je taj put koji je predivan, fenomenalan, uzbudljiv pred vama, da taj put je onoliko će vas usrećivati koliko će on predstavljati otkrivanje Božje volje.
A otkrivanje Božje volje, za njega je potrebna određena struktura. Kao što je potrebna struktura da bi se završilo školu, da bi se naučilo skuhati dobar ručak, da bi se u vrtu znalo posaditi dobro povrće koje će ti roditi, tako i za ovaj dio života, da bi čovjek otkrio onu sreću koju nam je Bog namijenio. Tu mora biti red, postoje neka pravila. Kogod vam kaže da ne postoje pravila, izmišljava, to nije istina. Ja ništa u životu nisam vidjela da je netko korisno ostvario bez da se držao nekih načela i nekih pravila. A nama ih crkva daje. Ona nam kaže da molitvom, kako kroz molitvu možemo doći bliže Bogu, kako možemo kroz dobra djela. Vidim ovdje ljude koji su sudjelovali u organizaciji Hoda za život u Sisku, vidim ljude koji rade u Marijinim obrocima, čuli smo sada ljude koji organiziraju druge aktivnosti, kako možemo drugim ljudima pomoći, kako mi to trebamo živjeti. Ne da bi došli u nebo, kako oni koji ne poznaju našu vjeru govore, za drugi svijet. Da, i za drugi svijet. Ali kako da tu budem sretna? Kako ću tu biti mirna? Kako ću se tu jutro ustajati sretna i zahvalna Bogu za sve što mi daje? I to je ono što nam daje naša vjera. Ako ne znaš kako, ako imaš dojam da ne znaš kako, počni ju proučavati. Upoznaj ju, nauči. A ono što su nas mama i tata, moji roditelji su moju vjeru, mi prenijeli vjeru, ali ja sam tu vjeru trebala pounutrašnjiti. Ja sam trebala reći Isusu, da, Isuse, ti si Gospodin. Da, Isuse, ti si izvor moje sreće. Tvoj put ja želim otkriti. Želim otkriti što ti imaš za mene u životu. To za mene nije mogla napraviti ni moja mama, ni moj tata, ni moja najbolja prijateljica, ni moj muž, niti moja djeca. To svatko mora napraviti za sebe. Ja vas potičem da to napravite. I to je izvor trajne sreće. Drugo što određuje naše odluke u našem životu je narodu iz kojeg izlazimo. Grupa ljudi s kojom smo mi povezani na jedinstven način. Onaj Bog koji nas je pozvao u stvarnost, onaj koji nas je poznavao prije svih svjetova, on je odredio da se mi rodimo u ovom narodu. Ovo je moj narod, ovo je hrvatski narod. Vi ste moji sunarodnjaci, ja sam s vama povezana. Ja poznam jako puno drugih ljudi iz drugih naroda, predivnih ljudi, koji su me obogatili, koji su mi prijatelji, bliski. Ali oni nisu moj narod. Ja za moj narod imam neke veze koje nemam s nekim drugim. Ovaj narod ima puno toga divnoga što smo mi od njega dobili, od naših predaka, koji su sačuvali vjeru. Ne samo sačuvali, već i produbili. Od naših branitelja koji su se branili i borili za nas. Sve ono na što mi možemo biti ponosni. Vi sad kad vidite ove migrantske krize, ove duboke rane koje ima Europa, jedan veliki dio tih dubokih rana vezan je s njihovom prošlošću, sa njihovom kolonijalnom prošlošću. Veliki dio država koji se danas muče s tim ogromnim problemima su države koje su eksploatirale druge narode i druge zemlje, koji su imali kolonije. Mi nismo. Meni jedna naša misionarka u Ekvadoru rekla, Željka, cijeli život tamo radi kao misionarka, rekla mi je, Željka, ti uopće ne znaš kolika je sreća pripadati narodu koji nikad nije nikoga držao u ropstvu. Ti uopće ne razumiješ to koliko je to povlastica za naš narod. Dakle, mi imamo toliko toga kao narod što nas obvezuje, toliko toga dobroga, ima i lošega naravno, kao i u svakoj obitelji. Ali na nama je da u slobodi, u onom našem osobnom odazivanju Bogu, odbacimo ono što nije dobro, a da imamo korist od svega onoga što je dobro. A mi u našem narodu imamo toliko toga dobroga, toliko toga na što možemo biti ponosni. I ono što mislim da je jedna, rekla bih još, važna točka, je naše uvjerenje u to da Bog uvijek ispočetka nas traži, da on uvijek ispočetka želi s nama krenuti. Da nema toga što mi možemo pogrešno napraviti, da nema toga što mi možemo upropastiti u toj mjeri da ako se vratimo i kažemo, Bože, ja želim krenuti danas ispočetka, da nas on neće dočekati raširenih ruku. To nije mirenje kao ova mirenja koja gledate politička, gdje se miri, gdje se laže, mulja, petlja, onda se pomiruju. Ne, to je mirenje u kojem ja kažem, ja hoću ispočetka, ovo je bilo krivo, a Bog uvijek kaže da. Da, jedva čekam. Kreni opet ispočetka. I tako svakog dana. Najveći neprijatelj čovjeka je ta ideja da ne možemo ispočetka. Ne možeš, nećeš uspjeti, nisi toga dostojan. Ne, mi smo Božja djeca i mi smo dostojni njegove ljubavi, zato nas je on stvorio i odabrao da mi budemo dostojni.
I to naše pouzdanje da svaki dan možemo krenuti iz početka je ono što nas onda pokreće i što nam omogućuje da cijeli život rastemo. I da stalno, ja sad, evo, u mojim godinama, evo sad sam dobila prvog unuka, stalno čekam šta još Bog ima u tom, što Bog još ima u tom svom planu. Što je još to predamnom što ja trebam ostvariti? Koji je to još dio puta koji je on meni namijenio? Mogu misliti koliko vas više veseli sve ono što je pred vama. Mi ne možemo utjecati na to što se oko nas događa. Mi ne možemo utjecati na to što drugi ljudi rade. Mi često se nalazimo u okolnostima koje su zadane, ali isto tako možemo odabirati naš stav prema tome i naš odgovor na sve te situacije. Ono što nam daje katolička vjera i crkva i kultura u kojoj mi živimo je pomaže nam da mi taj odabir napravimo u našem interesu, a onda i u interesu drugih. I ako je doista sagledamo da je ta naša vjera dar, privilegija, povlastica, onda osjećamo i odgovornost to dijeliti s drugima. Na različite načine. Jedan način je kroz evangelizaciju na ultri, drugi način je kroz služenje mise u nedjelju i držanje vjeronauka u školi, treći način je kroz odgajanje djece, četvrti način je biti aktivan u društvu, u politici, u civilnom društvu. Zašto? Zato jer mi imamo šta za podijeliti. Zato jer fakat nije fair. Nije fair da ono što mi znamo čuvamo samo za sebe. Mi to trebamo podijeliti s drugim ljudima. Imamo obavezu dijeliti s drugim ljudima. Ako mi razumijemo da je potrebno štititi život čovjeka od začeća, ako imamo tu sliku tako jasnu, ako je crkva imala i prije nego je otkriven ultrazvuk i prije nego smo znali sve ove činjenice o nerođenom djetetu, pa mi to trebamo drugim ljudima govoriti. Mi trebamo reći, ej čuj, daj da i tebi kažem. Ja sam se posložio, ja super živim, ja sam sretna s mojim mužem, imam djecu, imam prijatelje, u miru sam s Bogom, ali ja bih htio da i tebi bude dobro. Ja živim pošteno, ali ne želim da i društvo bude pošteno. Ja ne želim korupciju u Hrvatskoj, ne želim nepoštenje. Želim da ljudi koji žive, da mogu pošteno živjeti od svog rada. Želim da djeca odrastaju na dobar način u svojim obiteljima. Ja hoću podijeliti ono što ima. Evo, ja vas pozivam da ovaj današnji dan i ovaj Mladi fest iskoristimo svi i vi, i ja i svi zajedno, za to da još jednom iz početka se pitamo što je to što je Bog nama namijenio. Koji to plan Bog ima za mene, za moj život? Što je ono na što On mene poziva, za šta mene priprema? Za šta je me stavio baš u moju obitelj, baš u ovu crkvu, baš u ovaj narod? I što to sve predivno ja mogu ostvariti zajedno sa Isusom? Hvala.